U ožujku 2020. godine Zagreb je pogodio razoran potres jačine 5,5 stupnjeva po Richteru, najjači u posljednjih 100 godina. Šteta je bila nemjerljiva, a u potresu je nažalost stradao i naš najstariji objekt, zgrada gradske štedionice na glavnom gradskom trgu, izgrađena još davne 1914. godine. Oštećeni su svi katovi zgrade, no srećom bez ljudskih žrtava, jer zgrada je u vrijeme potresa bila prazna. Ubrzo su istražni i geodetski radovi potvrdili razmjere štete, koja je bila veća nego što se isprva činilo. Odmah su poduzete hitne mjere stabilizacije zgrade u kojoj se nalazi poslovnica, a koja gleda na trg Bana Jelačića. Zgrada nije imala armirano-betonsku konstrukciju, zbog čega je pretrpjela najveću štetu, dok se aneks zgrade uslijed potresa pomaknuo za čak 8 cm. Obnova nije mogla započeti prije donošenja novog zakona o obnovi. Po njegovu donošenju započele su aktivnosti u cilju podizanja seizmičke otpornosti zgrade s razine 2 na 3, uvećanja njezine vrijednosti te ono najvažnije, povećanja sigurnosti zaposlenika i klijenata kako bi se u slučaju ponavljanja potresa jednake jačine izbjegla veća šteta. Izrađen je projekt obnove i građevinski su radovi mogli započeti. Građevinski zahvat bio je iznimno izazovan. Bilo je potrebno ojačati sve zidove, izraditi nove armirano-betonske okvire, nosive zidove, međukatne ploče, te konstrukciju stubišta koje je tijekom rekonstrukcije bilo poduprto čeličnim nosačima. Kako je zgrada ujedno i spomenik kulture, radove su usporavali zahtjevi konzervatora. Pojedine dijelove zgrade trebalo je obnoviti u skladu s originalnim izvedbama. Primjerice, štukature, stakleni vitraj na polukatu i tapete koje su ručno replicirane posebnim majstorskim tehnikama kako bi odgovarale originalu. Uz sve izazove na rokove realizacije su utjecale i COVID mjere distanciranja i ograničenja broja radnika u istom prostoru. Unatoč svemu, zgrada gradske štedionice postupno se vratila u svoje prethodno stanje. Čim je ukrućivanjem gornjih etaža postignuta njezina sigurnost, poslovnica je uoči Božića 2021. otvorila svoja vrata klijentima. Slijedili su polukat te prvi i drugi kat, koji su dovršeni tijekom ljeta 2022. a u rujnu iste godine završeni su i useljeni i ostali katovi. Naše je sjedište i tradicionalni simbol bankarstva u Hrvatskoj. Stoljetna zgrada gradske štedionice, sada obnovljena i sigurna za naše zaposlenike i klijente.